polaganjem cvijeća i odavanjem počasti poginulim borcima u mjesnoj zajednici Sapna obilježen je 5. april, dan mjesne zajednice, koji je zapravo dan otpora mještana Sapne Jugoslovenskoj narodnoj armiji, a na današnji dan prije 29 godina pala je prva žrtva agresije na ovim prostorima. Zbog trenutne epidemiološke situacije i mjera koje su na snazi, predstavnici vijeća mjesne zajednice su se odlučili na skromno obilježavanje ovog datuma. U skladu sa epidemiološkim mjerama i propisima koje donose krizni štabovi sa viših do opštinskih nivoa, mi smo u skladu s tim preporukama i naredbama i riješili obilježiti ovaj vrlo značajan dan, 5. april, znači dan mjesne zajednice Sapna, koji je bitan, znači po njegovom datumu, mjestu i vremenu dešavanja. Prije svega koristim priliku da čestitam dan mjesne zajednice Sapna svim onim koji su prepoznali agresorske namjere i organizovali odbranu i pružajući otpor agresoru na prostoru mjesne zajednice Sapna, koji se dešavao 5. aprila 1992. godine. Posebnu zahvalnost odajem pripadnicima armije Bosne i Hercegovine, Patriotske lige, šehidskim porodicama, demobilisanim borcima i svim ostalim građanima mjesne zajednice Sapna. Želim sretan 5. april, dan mjesne zajednice Sapna, da ga obilježimo u skladu sa mjerama i propisima onako kako je dozvoljeno. Predstavnici mjesne zajednice Sapna su zadovoljni dosadašnjim projektima koji su na tom prostoru realizirani, te su najavili i nove. Ono što smo do sad uradili, mi smo zadovoljni, ostvarili smo, da kažem, realno i pošteno i više od onoga što smo planirali. Znači, naš primarni ciljevi su bili četvrgodišnji mandat prethodnom određene realizacije projekata. Najbitniji projekat je izgradnja i konačno rješavanje objekta zgrade mjesne zajednice u kom je, hvala Bogu, kao što znate, smješten i pogon proizvodni gdje rade naše, znači, građani, žene i svi oni koji imaju potrebu za radom i radnim mjestima koja se traže. Ono sve što smo planirali u prethodnom periodu mi smo uradili, malo smo skraćeni bili od prošle godine kako je pandemija nastala, ali mi nestajemo, mi nastavljamo dalje, ako Bog da, u planu smo, znači, realizaciju projekata dalje koje smo planirali, to je, znači, izgradnja ulične rasvjete u naseljenom mjestu Gaj, u naseljenom mjestu Kruškovac i u naseljenom mjestu Mahala, nastavak gradnje riječnog korita i svih ostalih projekata bitnih za život građana mjesne zajednice Sapna. Prvi čovjek općine Sapna Zudin Mahmutović kazao je da će općina Sapna u narednom periodu podržavati projekte koje ta mjesna zajednica kandiduje. Evo, za drugu godinu za redom obilježavanje dana mjesne zajednice je oskudno onako kako nam nalažu mjere štaba federalnog. Ne možemo više od 20 ljudi okupiti na jedno mjesto i mi se toga pridržavamo. Zaista mi je žao što je to tako, ali na jedan dostojanstven način mi to obilježimo, odamo dužno poštovanje prema ljudima koji su dali svoje živote da bi nama danas bilo dobro, koji su dali svoje živote za odbranu ovog teritorije. Ja ovom prilikom čestitam svim građanima mjesne zajednice Sapna dan mjesne zajednice, pogotovo demobilisanim borcima, šehidskim porodicama, ratnim vojnim invalidima, i mogu samo reći da općina Sapna će u buduće sve one projekte koje mjesna zajednica delegira prema instituciji i općini provesti i ako Bog da, u narednom periodu mi planiramo zamjenu rasvjete, uređenja nekih puteva lokalnih ovdje, kanalizacije i tako. Znači, sve ono što bude mjesna zajednica delegirala prema općini, mi ćemo to ispoštovati. 5. april je jedan od najvažnijih datuma na području općine Sapna, jer je tog dana 1992. godine zaustavljena kolona vozila JNA iz kojih se pucalo automatskim naoružanjem po sapanjskim kućama. Došlo je do oružanog obračuna pripadnika JNA i pripadnika teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, u kojem je smrtno stradao Sapnjak Mahmut Memić,
a također stradao je i jedan od oficira JNA. Sam dan je izgledao izuzetno, za ne povjerat, kao svaki bajramski dan, lijep, osjećaj dobar, narod se veselio na tom našem prazniku najvećim. Mi smo se okupili tu i onda iz čistog momenta smo ugledali vojsku, na moment smo reagovali, zaustavili smo i kretali se iz pravca Zvornika prema Rastošnici, gdje nisu imali, gdje smo mi tražili kod njih putni nalog za kod se kreću, nisu nam htjeli odobriti, onda je nastupio taj haos. Da su oni, vidjeli se da to nije vojska regularna, da su to djeca, malte ne, nečija koja su ubačena u to, poduzimali smo im oružje, razoružali, razumiješ, predali ih uredno, što nije istina da smo pravili nikakve prema njima nekakve, ne znam ja, tukli, ovako, onako, to i dokazi ljudi koji su, desilo se da je naš čovjek ubijen, pored mene samog, znači isto jedna zasa je stoji jedan kroz prozor je ubio čovjeka koji je stojio pored mene, mogu se desiti isto tako da i meni, koja je nažalost naš Mahmut je prva žrtva koja je poginuo. I tako da smo mi to posle odradili kako je bilo najbolje u saglasnost tog štaba civilne zaštite, predali vojsko oružje, vratili njima njihovo. U mjesnoj zajednici Sapna gradi se jedan od najvećih i najljepših vjerskih objekata na području Medžlisa islamske zajednice Zvornik. Riječ je o islamskom centru i džami, čija bi gradnja u potpunosti mogla biti završena ove godine, a svečano otvaranje upriličeno 2022.